Dr. Branimir Nestorović otkrio je do sad nepoznat detalj sa jedne od sjednica krizna štaba kojim je predsjedavao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Voditelj Marić ga je upitao zašto ga Vučić u javnosti često naziva genijem, a onda je dr. Nestorović ispričao anegdotu u vezi sa tim. Ja sam prethodni dan na sednici kriznog štaba predložio da se kućići šetaju od 8 do 9, pola sata u tom periodu, jer sam mislio da je toliko svima potrebno. Nisam razmišljao, rekao je dr. Nestorović. Međutim, već sutradan predsjednik je na sednici upitao sljedeće. Čija je ono idiotska ideja da ljudi šetaju kućiće svi u isto vrijeme u pola sata? Pitao je predsjednik Vučić. Ja sam odgovorio pod genija, ispričao je kroz osmeh dr. Nestorović,